u domu zdravlja u Osječku naplaćuje participacija 10, odnosno 20 konvertibilnih maraka osiguranicima Grupacije Zapadno-Hercegovačke kad dolaze na pregled kod vanjskih suradnika koji dolaze kod vanjskih suradnici u dom zdravlja Posušje, koje plaća Zavod zdravstvenog osiguranja prema mojim informacijama. U svim drugim domovima zdravlja se ne plaća, ne plaća te, znači ni u Rudama to sam provjerio, ni u Širokom Brijegu, ni u Ljubuškom nisu, možda ovih Ljubuškoga znaju, osim u Posušju, od nekoliko pacijenata, pacijent koji ima, znači, koji ima potrebe hematologa malo mala, koji ima hemofiliju, pa i kad su pita neke kirurške intervencije, treba, vi to znate dobro da ne pišam, jer treba obaviti određene pripreme, znači takav jedan pregled plati 20 konvertibilnih maraka. Osiguranik ima markicu od 20 maraka. Igrom slučaja, vas supruga radi u bolnici Mostaru, znači ako dođete na pregled, u specijalistu bolnicu bez uputnice, vi ste bili dole na specijalizaciji, znate, dole vam je pregled, znači, 9 ili 12 maraka, nemojte mi uzeti, 12 maraka, 12 maraka, bez uputnice, znači, dođete u kliničku bolnicu Mostar, dođete do zdravlja Posušje, kod vanjskog suradnika i platite 10 maraka, odnosno 20, jer imate sve, i markice, imate, znači, i zdravstveno osiguranje, to je jedna čista diskriminacija prema građanima općine Posušje, ministre. To je samovolja uprave, upravnog odbora i direktora, pa vas molim po tome pitanju da poduzmete konkretne korake, da se to ukine čim prije. Na takav način se Dom zdravlja Posušje prikupi između 12 i 15 tisuća konvertibilnih maraka mjesečno, što je na razini godine, znači oko 140 tisuća maraka, što nije mali novac, jel? I nisam siguran da se taj novac transparentno troši. Razmišljam, znači da uputim jedan dopis prema financijskoj policiji da se utvrde, znači, način korištenja tih sredstava. Ako znao zdravstvenog osiguranja, ja kad sam ovdje bio premijer, tada je znači bio proračun zavoda 31 milijuna maraka, sad je 51. Plaće, vidimo ovdje su pred dočekali nas je, znači, potpisan je kolektivni ugovor sa djelatnicima za zdravstveno osiguranje, je povećan koeficijent 0,2%, što je na razini nekih 40 maraka, znači, jel, 40 maraka za srednju stručnu spremu, liječnici, ovi čini mi se nisu obuhvaćeni, ali ne bitno je to. Znači, gdje su plaće ostale na toj razini, broj poslanika se nešto povećao, usluge su se poboljšale u odnosu na tada, jer imamo više specijalista u domu zdravlja nego što je bilo tada, ali kažem, ovo je, znači, kad u pitanju Posušje, ne znam se odgovor da bi stigli, to ne znate, možete mi dati ovdje odgovor, mogu vam postati pismeni dopis, ali ovo nije i tražim od vas, da potpuno budete ministar i da upravljate zdravstvenim sustavom u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj, da se ovo ukine kad su u pitanju, da će i da se to ujednači, da se to znači uvede i za druge općine. I da se zna iz čega se, to imamo trezorsko financiranje, iz Fonda zdravstvenog osiguranja, prema svim drugim. Postavlja se pitanje gdje se potroši ovih 12, 30, 40, 50 tisuća. To biste vi trebali postaviti. To biste vi. I znate kako nam je stanje u bolnicu, u Mostaru, znate, nekoliko članaka gdje je rada trebeka o stanju, ne znam ja, danas je bio jutro, činim se šta je u upozorenja, 45 minuta, gdje na evo liječnice šta je grume, ne znam, povećavaju 20 prošle godine, od toga nema ništa, jer tako što se završta, mi smo isto su osnivači. Pa je kliničke bolnice u Mostaru, već se rušili, što je uopće nastavio. Evo, znači, njim se to moje pitanje, konkretno, da se to zgadne posliješće. Hvala vam, zastupniče Jurišić. Hvala, predsjedniče. Hvala, kolega Jurišić, na uvučenom pitanju i hvala još jednom što se brinete za svoje poslušanje i što je, evo, pozorio me na jedan takav koji se nazvao javno poslušanje. Čuo sam
koje sam shvatio spomenuli ste hematolog. Hematolog, nitko u primarnoj zdravstvenoj zaštiti nema u zakonu zdravstvenoj zaštiti specijalizaciju, čak i subspecijalizaciju hematologije. Znači, primarna zdravstvena zaštita pruža određene usluge koje ja i znam. Ako se u ovom slučaju, znači, pružaju neke usluge iz sekundarne zdravstvene zaštite ili tercijalne, onda je taj dio koji se naplaćuje nije obvezan u smislu da liječnik opće medicine, ako uputi nekoga hematolog, ima potrebu da upućuje hematolog, onda to upućuje u sveučilišnu kliničku bolnicu, s uputnicom i tu se ne plaća participacija ni bilo šta. Ako mu da opciju, zbog duljeg čekanja, jer svi znamo koliko se čeka kod hematologa šteta, ako taj hematolog dolazi u ugovor u dijelu domu zdravlja i da se naplati taj dio 10 maraka participacije, onda misli da je dobro biti. Znači, pacijenata da što prije dođe do takvog jednog hematologa ili nekog specijalističkog pregleda, ali ne nužno. Znači, oni imaju izbor, mogu dobiti uputnicu u sveučilišnu kliničku bolnicu, naruči se na pregled koji su sekundarno zdravstvene zaštite ili tercijalno, ili doći ovdje, ako je to slučaj, tjedan, dva, mjesec, tri mjeseca, pola godine. Što se tiče ujednačavanja, ja sam već održao jedan sastanak sa ravnateljima domova zdravlja, da vidim tu problematičnu neujednačenih tih nekih kriterija koje imaju pojedini domova zdravlja, pa ću u narednom periodu kroz zakon zdravstvene zaštiti dosta utjecati na organizaciju domova zdravlja, nastavak utjecati na organizaciju domova zdravlja. Treća stvar, ovdje ste spomenuli da niste vidjeli liječnike. Mislim da vam je odmah ispod, znači, kolektivnog ugovora zaposlenih u zdravstvu, kolektivni ugovor novi sa sindikatom liječnika i stomatologa. Znači, oni su imali određeno povećanje. Povećanje su se kretala od 0,1 do 0,6 po koeficijentu, po pojedinim skupinama i još ću jednu stvar reći. Danas s ovim narodnim novinama, s ovim novim dva kolektivna ugovora, liječnici u Zapadno-Hercegovačkoj županiji su dobili isti koeficijent kao što su imali, znači, liječnici prije godinu dana u našoj susjednoj županiji, a sestre su izjednačene, znači, sa susjednom županijom. Hvala još jednom gospodinu Jurišiću, ja stojim na razgovaranju, ako ima još kako. Zahvaljujem ministru Pijanu, podsjećam prijave za raspravu.